Video klip kako popuniti putni nalog ili kako ispuniti putni nalog. Poštovanje, kako ste, jeste se naspavali, odmorili, evo trenutno se nalazim u Konjicu i jedan kratki video klip kako popuniti putni nalog ili kako ispuniti putni nalog. Evo ovako ekipa tu izgleda otprilike, tu je putni nalog, ja ću ovdje zoomirati mjesto. Znači mjesto odakle polazite, to je Konjic, ja sam trenutno u Konjicu, vi odakle ste, tu pišete mjesto, datum današnji, ovdje pišete vaše ime i prezime i ime vozača drugog, ako postoji, ako ne postoji, znači ne pišete, ovdje pišete ime i prezime suvozača, ako vozite koga, ovdje su ostali putnici, mada se to ne popunjava u kamionu, to vam ne treba, ovdje pišete man i ovdje pišete masa praznog vozila, dozvoljena nosivost, najveća dozvoljena nosivost, to ćete naći u saobraćajnoj, ljudi moji, to ćete naći u saobraćajnoj, u ovim ovdje rubrikama, evo vidite. Ja nisam pisao ovdje, inače pišem sve, znači masa praznog vozila je 10 tona i 700, nosivost je 15 tona i ukupna masa je 25.700, ne mogu čitam vamo s ovih ekrana i to upisujete sve ove rubrike, znači masa praznog, dozvoljena nosivost i najveća dozvoljena nosivost. Ovdje upisujete registracije, ovdje upisujete podatke od prikolice, pošto u ovom slučaju mi nemamo prikolice, nek imamo samo solo kamion, pišemo samo to, ovdje vaš potpis, potpis ovlaštene osobe. Na drugoj strani pišete datum koji je danas, početni kilometri, ovaj kamion je prešao milion i evo ponovo je počeo kucat, vidite, mjesto znači Konjic i vrijeme kad krećete. I ljudi moji, znači ovaj ovdje dio služi za evidenciju troškova goriva i maziva. Znači ovdje ako sipate gorivo na benzinskoj pumpi, benzinska pumpa vam tu piše datum, mjesto sipanja, šta ste sipali, koliko ste nasuli litara, ovdje udare pečak, potpišu se i to bi bilo to, ljudi moji, što se tiče ovog putnog naloga. Ovo vamo ja nisam nikad ni ispunjavao. Ovdje naravno stavite kad ste završili vožnju i mjesto gdje ste završili vožnju, znači i završnje kilometra, naravno to kad stanete pa sutra novi dan, to kad idete na put pišete novi radni dan, pišete ovdje početne kilometre koji su vam, znači jučer koji ste završili, ovdje prenosite početne i nastavljate gdje ste završili vožnju i to, eto. A ovo vamo, nisam nikad vodio ni ja evidenciju, odmor, dužina, od ovo su vam, možete raditi, pisati koliko ste gdje pravili odmora i to. A to ja nisam nikad pisao i to bi bilo to što se tiče ovog kratkog videa, nadam se da sam nešto uspio objasniti. Ovo je samo ono brzinski kratki video za vas da znate, a ja sad odo na istova. Pozdrav ekipa.